Dobar vam dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u Kulturu petkom. S nama u studiju je danas nedavno imenovana nova ravnateljica Dubrovačkih muzeja Ivona Mihel. Ivona, dobar dan i dobro nam došla. Hvala lijepo, dobar dan i vama svim. I čestitam na imenovanju. Hvala. A sad me zanima, Ivona, 25 godina vi radite u muzeju kao kustos i kao voditelj projekata. I zašto ste se baš ove godine, odnosno lani, prijavili za natječaj za ravnatelja? Pa istina, radim 25 godina u Dubrovačkim muzejima, a eto tako nekako prilike su se posložile, karte su se tako posložile i odlaskom bivše ravnateljice na mjesto pročelnice za kulturu grada Dubrovnika, ja sam imenovana voditeljicom, VD ravnateljicom. I nakon toga, kad je bio raspisan natječaj, ja sam, nekako logičan slijed je bio da se prijavim na taj natječaj. Igrom slučaja bila sam i jedini kandidat, procedura je bila takva kakva je i evo, pred 10 dana imenovana sam ravnateljicom Dubrovačkih muzeja na period od 4 godine. Imenovani ste ravnateljicom u stvari u jednom dosta teškom razdoblju. Nakon 2 godine korona krize, malog broja turista, oskudnih financija za programe. Kako dalje? Kako vi vidite poslovanje muzeja u ovim kriznim vremenima? Pa, vremena su stvarno teška. Novaca je, znamo svi, jako malo. De facto, programi koji bi trebalo odraditi do kraja ove godine sam, mogu reći, nekako naslijedila. Oni su već bili svi prijavljeni, novci osigurani za 2022. I ti programi su dogovoreni na nivou muzeja, na nivou stručnog vijeća, upravnog vijeća i pošli su proceduru još lansku godinu. Ajmo reći da je jedna sreća u ovim teškim vremenima, nama se potrefila 150 obljetnica od osnutka muzeja, a dogodine je 150 obljetnica od otvaranja muzeja. I imamo svi jako puno posla jer bi htjeli zaista osvjetlati ovaj obraz naših institucija i pokazati svima što možemo i koliko možemo i sve ono što baštinimo i čuvamo. Međutim, još uvijek smo svi na čekanju i ne možemo reći točan datum kad će se to dogoditi, kad ćemo otvoriti vrata svima i reći dođite, vidite našu izložbu, povijesni pregled i tih 150 predmeta koje smo odabrali da predstavimo unutar 4 muzeja koji su sastav Dubrovačkih muzeja, da predstavimo predmete, najreprezentativnije predmete koje čuvamo. I naravno sve ovisi o financijama. Naravno. Nažalost, da. Vi ste inače završili arheologiju i radili ste u arheološkom muzeju koji, evo, jedini nema svoj prostor, a ima jako veliku građu. Ima jako veliku i bogatu građu. Građa se čuva još uvijek, je depo u bolnici? Čuva se, najveći dio arheološke građe je pohranjen u čuvaonici koja je u iznajmljenom prostoru, a sad trenutno se mogu vidjeti u Revelinu, prizemlju Revelina, 2 izložbe, jedna dugogodišnja izložba otvorena pred nekih 10 godina koju smo sad onako stavili jedno novo ruho i druga izložba koja je otvorena negdje početkom 12. mjeseca. Oba dvije su predromaničke, znači građa sa područja Dubrovnika, samoga grada, ali i šire okolice, koja je nastala u periodu od kraja 8. i 9. stoljeća pa negdje do 12. stoljeća i one se mogu vidjeti svaki dan osim srijede, da, u prizemlju Revelina, tako je. A što je s projektom novog arheološkog muzeja u zatvoru i na Pustijerni o kojem se puno pričalo, ali evo... Jes, puno pričalo se, ali evo, baš sam sretna da je to nekako mene dočekalo koja sam arheolog. Moram reći da je grad Dubrovnik tu, koji je de facto i naš osnivač, napravio jedan veliki korak naprijed. Dobili smo namjenu
Znači, grad je zatražio, gradonačelnik je zatražio namjenu da se zgrada i prostor pusti, jer neko je su u gradskom vlasništvu čestice, da se prenamijene u, za arheološki muzej. Što to znači? Znači da tamo ne može biti više ništa drugo? Eto, definitivno, hvala ti Bože, ne može biti ništa drugo nego će se ići sa arheološkim muzejem. Što se tiče projektne dokumentacije, Zavod za obnovu Dubrovnika nosi u svom programu za ovu godinu izradu projektnih smjernica i podloga, treba još obaviti neka arheološka istraživanja u nekim segmentima i tako da bi se cijela ta zona konačno mogla prezentirati kao arheološka zona sa arheološkim muzejem, kojemu je zaista mjesto u gradu. Yes. Što bi taj muzej donio gradu? Jer nije to samo muzej da vi izložite nešto, nego mislim arheološki muzeji tako su je jako posjećeni u drugim gradovima. Pa znate što, bez obzira što sam ja arheolog, ali ako imate, ako dođete u jedan veliki grad gdje imate neke svjetske muzeje, ipak većina ljudi krene prema tim početcima, prema arheologiji, prema tim odjelima arheološkim, ako nisu samo muzeji. To je nešto što čovjeka intrigira, što mu je nepoznato, što želi vidjeti, što je uvijek lijepo prezentirano. I arheološki muzeji su zaista posjećeni, osim onih kulturno-povijesnih, tako, recimo, Knežev dvor neće niko zaobići ko dođe u grad. Do etnografskog u Rupama posjetitelj treba ciljano otići. Ja se nadam da će taj arheološki muzej koji će biti u jednoj, ajmo reći, malo uvučenoj ili skrivenoj zoni, ali da neće biti ni daleko, ni sne ruke. I svakom, nema puno skala. I to naravno, jer recimo na putu je prema ulasku na zidine, na putu prema tvrđavi Svetog Ivana gdje je smješten naš pomorski muzej, tako da iskreno nadam se da će tu, naravno uz pomoć sutra nekih europskih sredstava, da ćemo moći to realizirati. Evo i jeste, Nedavno je bila na gradskom vijeću i gradonačelnik u jednoj raspravi rekao da kustosi u dubrovačkim muzejima imaju istu plaću kao i vozači Libertasa. Onda se na nekim društvenim mrežama povela rasprava u komentarima i neki su ljudi izrazili stav da se bez vozača ne može, a da se bez kustosa može. Možete li nam vi sad objasniti što to rade kustosi i zašto su oni važni i za vozače, i za ugostitelje, i za sve druge? Čujte, da se može bez njih, vjerojatno ih ne bi bilo. Mislim, jedan muzej počiva na građi. Da bi nešto imali, morate imati građu, morate imati čovjeka koji vodi računa o toj građi. E sad, kustos je jedno specifično zvanje za... Mi vam recimo u muzeju imamo i arheologa, i etnologa, i povjesničara umjetnosti, i povjesničara. Ako pogledamo prirodoslovni muzej, tamo su, možda ću pogriješiti, ali prirodne struke, kolege kustosi. Ako krenete u neki povijesni muzej, isključivo, ako krenete u geo muzej grada Zagreba, koliko ja znam, ima zaposlenih i geologa, ima zaposlenih antropologa. Prema tome, to je jedna uska specijalizacija gdje vi, kad počnete raditi kao kustos pripravnik, dobijete određenu zbirku. Vi dužite zbirku. Znači, vi ste zaduženi za građu koju proučavate, prezentirate, čuvate, obrađujete, izlažete, vi se o toj građi skrbite. To vam je isto kao da rečete kako može postati, imate profesora, imate razred, a nemate đake. Što će taj profesor bez đaka ili učitelj? On radi s njima, on ih uči, on ih podučava, od njih stvara sutra nove generacije, nove stručne, tako. Znači, kustos od materijala stvara nove priče. Tako je. I kustos nije osoba koja će biti viđena u prvom planu, u prvom redu. Mi u dubrovačkim muzejima imamo
20 i nešto stručnih djelatnika, što uključuje i kustose, i preparatore, i restauratore. Znači, jedan kustos koji ima predmet o kojem vodi brigu, mi smo podijeljeni po zbirkama, pa u arheologiji to od prapovijesne zbirke preko, ne znam. Ja sam dugo vremena, dok sam radila u odjelu za arheologiju, prije nego što sam preuzela odjel projektnih aktivnosti, odnosno mjesto voditeljice projektnih aktivnosti, ja sam vodila 3 zbirke. Jedno vrijeme sam čak u početku, kad sam se zaposlila, vodila sam prapovijesnu zbirku, međutim između sebe došlo je do nekih unutarnjih reorganizacije, unutarnjih preslagivanja, tako da sam ja dobila ranosrednjevjekovnu zbirku. I ovo što sam vam malo prije rekla, ta zbirka je, najveći dio te zbirke je izložen u Revelinu, znači obradila sam čak u suradnji sa kolegicama iz Prirodoslovnog muzeja floralne motive, znači cvjetne motive koji se nalaze u kamenoj plastici, one su ih obradile sa svog aspekta, biološkog aspekta, a ja sam radila na materijalu kamenu. Znači jedna dvije kustosice, dvije potpuno različite profesije su obradile građu, izložile je i ona je dostupna javnosti. Znači, u našim depojima ima jako, jako puno građe koja nikad nije bila izložena, koja će jedan dan doći na svoj red. Arheologija u stalnom postaju, ali uvijek postoje vam ove povremene izložbe na kojima kustosi rade, objavljuju ih, izlažu ih. Vozači Libertasa, turiste koji dolaze u, ili brodom u Gruž, ili nije bitno na koji način dolaze u grad, ih voze, prevoze da bi oni došli na Stradun, da bi kupili kartu, pošli u Dubrovačke muzeje ili bilo koju muzej ili galerije grada i pogledale jednu od tih izložbu. Naše, odnosno poslušali jednu priču o našoj kulturi, tako, povijesti, i povijesti, koja de facto privlači ih uopće da dođu, tako, u Dubrovnik. Tako. Je li pravedno onda da vozači Libertasa imaju istu plaću kao kustosi koji se de facto cijeli život obrazuju? Jer oni Cijeli život čovjek uči. Proučava literaturu, stavlja taj predmet u prostor i vrijeme, što je, mislim, jedan posao koji nekad se s nečim bavite danima, godinama i ne možete doći kraju, pogotovo u arheologiji, gdje bi taj predmet smjestili. I možda neki drugi nalaz ili ne objava nekog od kolege u nekom drugom muzeju ili na nekoj čak drugoj strani svijeta nekako vam pomogne da vam se te kockice poslože i da vi možete datirati taj predmet i prezentirati ga prema vani. Tako da što se tiče primanja, jako su kustosi podcijenjeni, odnosno cijela ta muzejska struka je zaista podcijenjena, plaće su male. Nedavno sam došla do jednog podatka da u Njemačkoj, znači ljudi koji su fakultetski obrazovani po prilici imaju primanja godišnja na godišnjoj razini između po prilici 70 do 80 tisuća eura, što bi značilo i profesor u školi i novinar i ne znam uopće sad pravnik u gradu ili fakultetski obrazovan čovjek, neka tako srednja prosječna plaća bi bila oko recimo 70 do 80 tisuća eura godišnje. Ja, evo, ćemo zigrati matematikom ili nećemo, ali naš kustos, znači čovjek sa završenim fakultetom, položenim državnim ispitom, ima primanja neka 10 puta manja, oko 8 do 10 tisuća eura godišnje. Gradonačelnik je najavio da će se raditi na korekcijama plaća ukoliko sezona bude dobra. Imate li vi već neki prijedlog? Nemamo, nažalost, mi smo proračunski. Prihodi od ulaznica koje mi prodajemo idu u kasu grada Dubrovnika. Naši prihodi su isključivo prihodi od iznajmljivanja prostora i prodaje suvenira.
Iskreno se nadam da će nam svima biti bolje, jer bude li više turista, naravno da će se kasa grada napuniti. Evo, iskreno se nadam da je to što je gradonačelnik rekao, da će moć i ispuniti, jer svima nam je jasno, ako novac ne dolazi, da ga se ne može ni podijeliti, mislim. Koji su vaši onako kratkoročni, a koji dugoročni ciljevi u ovom mandatu koji ste dobili? Pa, ova godina koja nam je posvećena, tih 150 godina, velikoj obljetnici, recimo, već smo imali, ja sam bar zadovoljna, mislim da su i kolege, radili smo na dva priloga za TV kalendar i to smo bili jako ponosni, jer koliko ja volim i pratim taj TV kalendar, nismo često bili u tim emisijama. Znači, ono što, ajmo reći, ne iziskuje sredstva, mi svi radimo na tome, to su baš ti prilozi za medije, za društvene mreže, gdje izlazimo i sa svojim predmetima i sa svojim poslovima, sa jako dobrom suradnjom sa Dubrovačkim sveučilištem, odjelom za restauraciju, gdje njihovi studenti vježbaju, rade praksu pod nadzorom licenciranih stručnjaka, konzervatora i restauratora. Znači, oni uz naše kustose odrađuju poslove održavanja, mo to tako reći, građe koja je u stalnom postavu, restauracije predmeta iz fundusa. Nekako malo su nam još vezane ruke, jer ne znamo točno kad će to izložba ugledati svjetlo dana, ali intenzivno radimo, svi radimo na tome da se to dogodi što prije i da što kvalitetnije prezentiramo. Znači, tu je sljedeći projekt. Ove godine to nam je projekt, a ne znam koliko... Izložba povodom 150 godina Dubrovačkih muzeja. Tako je, i svi muzeji će biti uključeni na sve četiri lokacije i sva četiri muzeja bit će prezentiranih najljepših 150 predmeta kojim ćemo obilježiti ovih 150 godina. Odlično. Jedva čekam da se to dogodi. A dugoročni plan? A dugoročni plan, svi naši postavi su, grubo reći, zastarili, ali zaista jesu. Od obnove poslije potresa iz 1979. i onda ratnih stradanja prošlo je zaista puno godina. Radimo na tome puževim korakom, omela nas je cijela ova i financijska i svjetska kriza i korona i tako dalje, da trudimo se malo pomalo obnavljati, ali zapravo svi naši muzeji traže jednu sustavnu obnovu i promjenu. Vremena su se promijenila, pogledi su se promijenili. Jako puno znate i sami, svugdje u svijetu imate tih novih tehnologija koje smo mi malo krenuli zahvaljujući suradnji s Durom. Imamo novi vodič, audio vodič koji se downloadira besplatan uz pomoć aplikacije, nešto virtualne stvarnosti. Od Lučke uprave Dubrovnik smo iz jednog njihovog fonda evropskih sredstava mediteranskih gradova dobili smo isto tako jednu lijepu donaciju kojom je Pomorski muzej dobio opremu i film o karaki, brodu koji je tipičan za cijeli Mediteran, a naročito za Dubrovnik. Tako da će to biti postavljeno u neko skoro vrijeme. Nadamo se da ćemo za Međunarodni dan muzeja ipak uspjeti nešto napraviti i prezentirati javnosti. Ivone, ja se isto nadam da će se svi vaši planovi realizirati, da će ova sezona biti dobra i da će izložba uskoro. Izložba će uskoro, a isto tako mi smo se u zadnje vrijeme tri puta ove zime smo se otvorili sa atrijem prema javnosti. U doba Božića smo imali nekakvu božićni kutak u dvoru. Za vrijeme Svetoga Vlaha bila je javnosti dostupna atri i tri filma o trombunjerima. Festi Svetog Vlaha u atriju su se mogli vidjeti i to
u suradnji sa kulturnim institucijama grada, što Dubrovački simfonijski orkestar, kinematografi, Dubrovačke ljetne igre. I evo sad zadnje imali smo... Maškare. Yes. Veljun smo imali u dvoru. Koji I kako je... su bile posjećene te... Božić jako dobro. Bar po onome što smo dobivali informacije od posjetitelja, od naših sugrađana, jer to jedino smo mogli dobiti. Jako dobro, ja sama sam vidjela po raznim Instagrama, Facebookima slike. Yes. To je bilo jako, jako zgodno. Za Svetog Vlaha nešto manje. Bilo je baš ono grubo vrijeme i studeno. I veliki brojevi kad se priča o koroni. A Veljun je meni još nekako spontano u zadnji tren, ali je ispo stvarno jako dobra kombinacija ljetnih igara, simfonijskog orkestra koji su imali jedan divan koncert u podne koji je bilo jako puno ljudi, baš je bilo onako, oživili smo taj atrij dvora, yes, koji je inače i uvijek bio javni. Ivona, hvala na ovom razgovoru. Želim sve najbolje svim vama i svima nama. I vidit ćemo se još koji put. Svakako yes. Ali ovo isto tako, hvala lijepo, ali moram vam reći da mi je jako drago da radim sa super timom, divnim ljudima, vrijednim kolegama i da sam ja sad slučajno, evo, jedna od... istih, tako, jedno od njih. Onda ćemo zahvaliti svima njima tako i pozdraviti svih njih. Tako je. Hvala. Hvala vam. Dragi gledatelji, evo to je bila još jedna Kultura petkom. Vidimo se u idući petak sa nekom drugom temom, a dotad u Dubrovačke muzeje, jer sa svih nas iz naše županije posjet je još uvijek besplatan. Tako. A svašta se ima za vidjeti. Ugodan vam dan.